Evo, drage gledateljice, dragi gledatelji, kao što vidite, nalazimo se na Trgu slobode Osijek, u Osijeku. Tu je tata proveo jedan dobar period svog života. Naime, tu smo moja obitelj i ja živjeli skoro 4 godine. Doduše, živio sam u vremenu prije renovacije i rekonstrukcije ovog trga i osječkog supermarketa. Tu sam proveo, kažem, jedne divne dane, poslovne uspjehe, padove, bilo je svašta. Naime, ovaj naziv samog ovog trga, Trg slobode, danas mi je probudio nekakva sjećanja na ovaj blagdan Sveta Tri kralja, pa smo obitelj i ja došli ponovo na mjesto gdje smo živjeli, sada malo u većem broju, i otišli smo do našeg stana, malo se prisjetili kak je to bilo, probudili neka lijepa sjećanja, uspomene, ali danas nije ovo priča o tatinom posjetu gradu Osijeku i dobrim starim esekerima. Naime, danas je šta? Nekom je blagdan Sveta Tri kralja, nekom nije ništa, a nekome je danas Badnjak. Pa evo, drage prijateljice i prijatelji, drage gledateljice i dragi gledatelji pravoslavne vjeroispovijesti koji slavite Badnjak i Božić po julijanskom kalendaru, želim vam čestit Badnjak, čestito Badnje veče. I isto tako iskoristio bih ovu priliku da u ime svoje obitelji i za sebe osobno vam pošaljem čestitku povodom Božića. Mir Božji, Hristo se rodi. Ali, pošto je ovo ipak emisija Tata kuha, naravno da i stari Krkan mora nešto reći. Evo, i on se probudio, javio mi se onako iz primozga. O, imamo tehničkih poteškoća. Drage krkanice i krkani, želim vam da vam hrastova ili grabova grana izgori do kraja, da vam pečenka uspije, da ne bude ni prepečena ni krvava, a vama ostalima ću poslati jednu lijepu poruku koja glasi: voli svoje i poštivaj tuđe. Daje svakome pravo na različitost i raznolikost. Zdravi i siti bili do kuhanja.